Đorđe Matić. Niotkuda s ljubavlju. Treći dio. Od svega sam u životu utekao osim od dosade i krivice. Ja znam da bi, ako ne sa mnom, knez već negdje bio zaglavio. To ne mijenja ništa na stvari. Ja sam ga nagovorio. Što da radim s tim? Nemam odgovora. Trpam negdje u mrak, u prostore nedostupne, u sebe, svaku pomisao na njega i na njegovu žrtvu. Na knezovu žrtvu. Kakav sam ja to čovjek postao? Nederlandija, napisano je na boku velikog prekooceanskog broda. Nedjelja popodne. Debussy u kišno popodne. Razlivene note, pasaži notni od vode i neugodni podsmješljivi intervali, gdje ništa nema središta i rasipa se sve bez točke za koju čovjek da se uhvati i održi ravnotežu. To je muzika koja kaže: taman ćeš moći podnijeti. Ne ubija ovo, ali znaj, nikad, nikad bolje i nikad biti neće. Sjetim se odakle mi taj stih. Što je i kako je sad dolje, danas, nedjeljom popodne? Praznina isto. Nesvjesni primjerci moje rođene rase prolaze ulicom kao somnabolni. Idu negdje, ne znaju gdje idu, namršteni, nezadovoljni, bez sjećanja, s potisnutim davnim pamćenjem boljeg i svjetlijeg vremena što ne priznaju više sebi, nervozni, praznih izraza. Da, ali ne samo to. U njihovom nepoznavanju i zatvorenim izrazima, u njihovoj nabusitosti i gardu, ipak je jedna supstanca grešne tišine koja me i rastuži i razljuti i smiri. Idu ljudi svojim kućama. Naši ljudi nose torbe i vreće, prte nešto stalno i brinu. Kada vidim danas nove ljude, novu sortu naših ljudi koji šeću s lakom vrećicom u kojoj je nešto lagano, jedna kupljena majica ili samo boca pića u kesi od tvrdog papira, to je nešto čemu se smijem jer znam da je od jučer, da nema temelja u dugoj, dugoj historiji takve kupovine kakva je drugdje. I još su mi smiješni i draži. Gledam kako se srdačno pozdravljaju i regeću kao žabe, klikću kao galebovi glasno. Ništa time ne dokazuju, samo da su živi. To je tamo mnogo, najviše. Oni postoje, a moglo i ne biti tako. To da ih ima najviše je njihova pobjeda. Veća nego toliko drugih mjesta i ljudi. Oni ne znaju da ih gledam. Ne znaju što mislim, a kad bi znali, ne vide me. Kako će? Ali ja znam njih i znam da ih vidim ovakve. Da sam s njima čak i odsjećen, kako mi uvijek trza i dođe u nutrini. Kad stignem to da sam s njima, dobro je po nas i po mene i po njih. Jednom će shvatiti da ne može drugačije. To ne može biti. Biće dirnuti, izbunjeni kao djeca. Brblja će još više izbijati šale, ali ja ću znati da osjećaju što im govorim i što im poručujem tolike godine iz daljine. I onda kad napokon dođem da ostanem, valjda nas tada više neće odvajati i dijeliti. Istina, ima zla među njima, ali dobra je više. Moramo to vjerovati. Moj je grad ravnodušan prema sjećanju. Život je otišao dalje i sve se kreće, dakako. Pa ipak ima neke nepravednosti i uvrede u svemu tome i zato kad dođem, neprestano nosim u sebi osjećaj stalne i bolne uvrijeđenosti. Ne duguju ovi ljudi meni ništa, ali ravnodušnost kojom prolaze pored mene boli. I ja sam najusamljeniji čovjek koji hoda ovim gradom. Svaki drugi ugao kuća iz grada me boli. Meni je moj grad titraj pred očima. I poželim samo da mi je sposobnost da budem iznutra otvrnut od prilika. Kao pa da se odmorim malo, tupo i bez razmišljenja, bez osjećaja što udara iz svakog kuta. Rodni je grad pokretna elegija. Žalobna, bolna pjesma nad nedoživljenim vremenom u njemu.
A ja nisam ni Amstel, ni Mas, ni Laba, ni Rajna. Ja sam rijeka Dobra i Una. Ja sam Ibar i Sutla. Ja volim mutni, vlažni, zarasli, mahovinom obrasli Ozalj. Iz Ozlja je porodica Maše Cohen, koju su krivo svrstali jednom, pa zauvijek. Kao i mene. Nisam se ja bio izgubio, ali nisam se ni našao. 10 godina padao sam ovdje, podizao se na noge. Osovio bih se i tek kad sam se uspravio, on, grad kanala na sjeveru, grad smeđih i tamno-sivih i crnih uskih kuća, rušio me iznova. Iza svakog ugla dolazio bi neočekivano udarac. Nekad neznatan, nekad jak. Mnogo je na mojoj duši ostavio sitnih rezova i činio se taj grad kao čudna ravnodušnost i velika začuđenost u jednom. Prikriveno bogatstvo i golema daveća prosječnost. Škola kao i svaki tuđi grad i mogućnost. Bilo je u njemu čak i nečega što se možda moglo zvati ljubav. Ali ja ga nisam nikad zavolio. I danas kad napišem ili izgovorim njegovo ime, čini mi se kao da nikada stvarno nisam bio u njemu i da mi je stran. Kao i onima koji nikad tamo nisu kročili. Kad kažem da sam tamo bio dugo i da sam proživio tamo i dobro i mukotrpno, jedva ili nikako opisivao koliko, kad to izgovorim, a govorim često, čini mi se da lažem. Dođe mi da se naglo nasmijem. Oni uglovi ulica s mrkim i ravnim kućama, s uskim i s izbočenim dekorativnim dijelovima, crnim i golemim i pokretnim kao mitskih bića, zmajeva ili monstruma, one stanice metroa iznad ulica s hodnicima i tunelima za pješake pod stanicama gdje grme gradski vlakovi uzdižući se na malim mostovima i kuda prolazi i stoji neki nepoznat svijet sastavljen od domaćih ljudi i ljudi iz dalekih i mutnih zemalja i kultura. Oni pomiješani mirisi sjeverne i orientalne hrane, teški i nepoznati, nedobri i nekako kao brzo kvarljivi. Oni ljudi s tvrdim i nasilnim akcentima, gdje ništa ne biva niti zavodi kako bi trebalo, gdje je sve razdvojeno, ledeno, civilizirano, nasmiješeno, ali zauvijek udaljeno i bez topline, gdje je sve iskusno, staro, bez prekida i rušenja, gdje sve stoji kako je uvijek i stajalo, vremešno, a stabilno, gdje novo ne sjaji veselim i skromnim nadanjima i ponosom i naivnom gordošću ljudi što su gradili iznova stalno, jer se svako malo sve i rušilo, nego je sve sigurno i razložno, s razumijevanjem o korisnosti i potrebi novoga i obnavljanja, pa se zato odmah kreće dalje u druge poslove i gdje svaki ide svojim putem i ne zaustavlja se, gdje svatko ima gard nevidljivi i neizgovorenu, a prisutnu barijeru oko sebe, bilo ljubazni ili namršteni, oni su jedni i nepromjenjivi. To je danas sve svijet u kojem sam očito i mjerljivo bio dugo, a da mu sve to vrijeme nisam pristupio ni jednog jedinog radosnog ni bliskog koraka. I gdje su, čak i kad su se razvijale bliskosti, i one ostavile neispunjenu pukotinu na duši. Klanac koji se nije nikada ispunio iskrenom toplinom i intimom, hladan i prijeteći kao prvog dana. To je taj grad. To sam ja u njemu. Bez ljub, bez zemljaš. Bez žen. Tako. Smiješili su se oni dobrohotno i s visine gledali. Nisu znali za nas. Ni za Ivana Lučića, ni za De Regno Dalmatije et Croatije štampane 1666. u Amsterdamu. Među zgradama amsterdamskim, isto kao i onim rimskim, u naseljima gdje sve pada pod pravim kutom, gdje sve isto, a ja ne znam ni gdje je koja strana svijeta, ni na koju stranu da se okrenem. Gdje god da skrenem, propast je i pašću. Sada, kad je već futur, pašću, gdje nema prolaza. No pasaran. I ako se ikad odavde izvučem, nikad više neću stupiti nogom ovdje. Nikad. A nisam trebao ni sad, pod ovo nisko nebo iste, nevoljene zgrade, bez ljubavi građene za ravnodušne stanovnike.
Među ove ljude novog vremena nisam pripadao. Živio sam i onako u prošlosti i zbog toga sam već bio u budućnosti. Pa otud nikako da se dotaknem s njima. Nisam pripadao ni ovom mjestu. Ne valja ni tu, kao što nije valjalo dolje na jugu koji nije naš. A znao sam da uslišenja još dugo neće biti. Možda i nikad. I da je sve ovo kako jest. I da će tako i ostati. Tako sam mislio. Ljudi su prolazili ne okrećući se. Prolazio sam i ja neprimjećen ili stajao ukopan u mjestu, paraliziran. A došlo mi je da skočim među njih, da se bacim u masu. Samo da napravim nešto, neki nered. Da se nešto pokrene, makar i krivo. I da me primijete. Ako ne po dobru, onda po neredu. Neredu kojega se ovi ljudi najviše boje. Ničega se oni ne boje kao nereda. Ovdje gdje su umjerenost, neisticanje i nabusita skromnost najviše vrline. U tim vrlinama ja sam tonuo svaki dan sve više. I što sam više imao, što sam više redao dane bez sukoba i razgovora, to sam bio sumorniji, beznadniji. U nedostatku događaja, u čudnoj prisili ostajanja kod kuće, u ispaštanju i okajavanju, redale su se duge, gotovo apsolutne samoće. I na kraju, kao svaki istinski put duše, izgleda stvarno i poslužilo nečemu. Oh. Ja sam bio ponosan na svoje samoće. Ponosan, ali ne gord. Ali to da sam sastavio nekoliko godina, ne govoreći ozbiljno niskim, da sam provodio dane sam i u razmišljanju, mislio ujutro, mislio uvečer, dizao se i lijegao sam, ne otvarajući usta, osim da zapjevam sebi neku od pjesama koje je i Maša pjevala u sebi, a da to nisam ni znao. Sretao sam i svoje, kao tuđe, ali ipak nešto malo manje. Promatrao ih i učio načine i običaje kao da su tuđi. Kao da ih tek ovdje daleko počinjem primjećivati i shvaćati. Nekada mi ne dozvoljavaju da ih samo promatram. Onda kad sami nešto traže i pitaju, presrećući me kao kod hajdučke zasjede na putu. Ali onda ne otimaju nego mole. Te molečive oči i sitna ustašca svetački nasmiješena kao u žrtava koje su sasvim pristale na svoju sudbinu. Pomirile se već s njome. Lica s osmijehom blaženika i eunuha i osmijeh koji hoće reći: vidiš da sam nemoćan, ne mogu ti ništa, zato imaj milosti pa mi učini još ovo što te tražim. Do jučer, do malo prije, gledali su me s iste ravnine ili se čak postavljali s visoka, onako kako slabo razvijeni ljudi umiju imati stav osornosti kad im se namjesti makar sjena od prilike. Vijek je prošao i više. Mijenjale su se države i uređenja. Otišli su otamo, sad su drugdje. Hiljadama kilometara, a isti su. Ako išta, postali su gori. Učvrstili naopake navike, jer se polje u kojem nešto trebaju, gdje to mogu i dobiti, proširilo do nepojamnosti. Do neočekivane veličine i prostora na kojem čovjek treba da se snađe i da preživi. Umjesto da se u drugačijoj okolini mijenjaju i postaju bolji, da se uče boljim nazorima i načinima, drugim principima i manirama, otvorenosti i jasnoće, postali su samo čvršći i tvrđi u svojim istim mrđavim navikama. Ono što me zbunjuje je to da bili iz sela ili iz gradova ponašaju se gotovo isto. Pogotovo kad se nađu zajedno. I pogotovo, dakle, kad nešto trebaju. A uvijek nešto trebaju. Ne vide kad mole ni to da ne stoje više pred nekim moćnim, nego traže od onoga koji je jedan od njih. Ili bi makar to htio biti. A tako bi to htio biti. Prepoznavao sam i tren kad čekaju da ih zadržim da ostanu još. Pa se opraštaju, a ne ide im se još. Nekada sam ih zadržavao iz nelagode. U međuvremenu sve manje puštam ih da idu. Ali u meni se tada pak umjesto krivice, umjesto zatvaranja i dublje sve veće osamljenosti, sažima osjećaj sigurnosti i zaštite, obrane unutarnjeg svijeta vlastitog, koju ranije kao da nisam imao.
Prazni prostori, vlakovi, autoputovi, ovdašnja ravna polja bez drveća i veliki trgovi. Ja bježim u parkove i u rijetke šume. Ovdje gdje je zemlja inače ravna kao malo gdje i ta ravnica postaje sve teža. Pa dobro. I to je tako sastavljanje, valjda je neki rad, umjetničko djelo što postoji samo u misli. Kad ne stvaram drugačije, kad ne radim zaista. Je li umjetnost i onda kad je nema nigdje osim u glavi, u svijesti, kad je nitko ne vidi? Sve to ipak ima svog naopakog smisla. Takav krug. Na jugu, lošem jugu, bježao sam u gradu među bregovima pod zemljom. Kad sam napokon stigao na sjever, stigao sam na ravno, gdje ispod nabijenog, od mora otetoga i utabanog, pješčanog tla nema ništa i pod koje se ne može, osim kad umreš. Moja je kuća nedaleko od obalnog nasipa i tu stoji zabijena četverokutna mjedena šipka kao uzan totem. Pokazuje koliko smo ispod razine mora. Kad tu stigneš, nemaš više kamo. Pa kud će onda? Izvana, iznutra. Kuda ću dok ne pronađem Mašu Cohen? Unazad, naravno. Noću, ljeti, dok smo sjedili na betonskom rinzolu i čekali noćni autobus broj 108 godine 1987. Novi asfalt, postavili su ga baš tad, te godine. Grad je velik, širok, siguran, nebo nisko, prijateljsko i svjetlo i noću. Noć je naša i nema kraja. I noć jesenja na asfaltu. Udara kestenje po ulici, po Zrinjevcu, hodamo. Čujemo eho koraka vlastitih cipala zimskih. U kinu Zagreb igraju Glembajevi. Gledamo ih 4-5 puta, ne znam više. I recitiramo uglas Leoneove rečenice. Sretan sam, kako sam sretan još od ljeta. Od čudesnog ljeta, posljednjeg u ravnoteži, u radosti i u dobru i u uzbuđenju. Zime se ne sjećam, ali proljeće kad je stiglo, bilo je kao nijedno. Proljeće kad se sanjalo kao nikad. Kao da se znalo da druge prilike neće biti. Maša i ja proveli smo tu godinu nekako kao stalno zajedno. Lutali smo čitave dane i pričali jedno drugom. Razgovarali neprestano. Ja sam joj pričao o knjigama i muzici. Ona meni o muzici i slikama, još više. Učio sam je čuti najbolje dijelove pjesama i mjesta i slike i riječi. Ali moja je Galatea mene učila više, puštajući da sve izgleda kao da je obratno. Učila je ona mene što je forma i note i visine, intonacije. Koliko god pričali, najmanje smo govorili o sebi. A kad smo šutili, bilo je još ljepše. Iza posljednjih zgrada pružala su se kukuruzna polja. I mi smo hodali tuda satima kad smo se vraćali. I hodali smo ispod vrba, nagnutih nad rinzola. Sve to sjalo kad bismo se vratili. Jutrima, od prvog sunca i noću pod zvijezdama, pod nebom kao indigo prošaranim srebrom. Najljepše je pod ljetnom mjesečinom i u zalazak sunca sjala njena kosa. Ona je sjaj zrake što se odbija u zagasitom zlatu jednog uvojka kad ga sunce uhvati. Sjetio sam se kad je bila još manja djevojčica, uvijek je imala tu zlatnu kosu. La fio še udelan, kao kod Debussyja. Vlasi kao svila, svijetli, glatki, tanani, tako meki u ruci, da ih nikad ne prestaneš prstima milovati i češljati ih dok ti teku kroz prste. Volio sam biti nesretan. Ja sam mislio da sam kao Jimmy Dean.
ili bar kao Krešo Horvat, u iznušenom Hubertusu s vjesnikom masnim od štampe pod rukom. Ja sam zamišljao da dođe novi svijet kojim je glasnik novi Krešo Horvat. Ili da ostane isti svijet, još bolje, svijet Jimmy Deana, u crnoj kožnoj jakni, naslonjenog na bijelo ofarban zid u centru, da budem njegova replika, dečko s podignutom, savijenom nogom uz zid, i bolnim i molećevim pogledom odozdo i ranjivo. Da ostanem kao on, vječno naslonjen na zid s cigaretom u ustima i gordim i željnim pogledom. Šutjeti tamo dugo i čekati da oni dođu. Da one tebi dođu. Nisu dolazile. Šutjeti tamo dugo i uporno šutnjom koja kaže: vidi me, tu sam. Kako me ne vidiš? I ne vidiš šta sve imam, a imam sve. Tajnu i tajni svijet i tajni grad koji je nešto što ne znaš i nisi vidjela do sad nigdje. I tako da je čekaš, tako da čekaš nju. Mašu Cohen koja ne dolazi i neće doći. I volim što neće. Ljepše boli. A ako i dođe, neće me vidjeti. A i kad dođe, doći će s drugim i pogled na nju bit će moment raja i bol koja tako dobro boli. Tamo u onom atriju ulici Nikole Tesle i tada, onog proljeća, najljepše boli. Ići ću poslije kući sam, ostaću sam kad završi posljednji ples. I noć će biti dobra i poznata i trajat će zauvijek, kao i moj dan. Kao i svi moji dani. Vrijeme će ići uzbudljivo i stajati u mjestu. Vječno sada. Dobro u nedogled. U nedogled dobro. Dali su mi pare za kartu za zeleni vlak, otpratili su me na stanicu neki za koje ne znam više kako se zovu. Stvarno se ne mogu sjetiti, a volio bih. I gledao sam iz zelenog vlaka beskrajne tračnice, srebrne šine u ravnici. I vidjel sam daljine meglene i kalne. I evo me sad u prvoj noći u Palanci u Banatu, gdje su se krune žuto farbani stanični zidovi, švapski i mađarski građani, zidovi u tem Somboru. Ho, lažljiv mi zvonko. I tu u njoj, u Palanci, evo kasarna. U ljeto, dok smo marširali uz visoke žute kolumne kukuruza, ja sam pomislio: koji je danas dan kod kuće? Ne koji je datum, nego koji je dan. Jer nije isti valjda i ne može biti isti kao i ovdje. Ovo mora da je neko drugo vrijeme i kalendar. Tu se dani drugačije broje i pišu. Meni je 19 godina. Stoliko je Mozart napisao klavirsku sonatu broj 5. S 19 Trembo je već napisao: Jadi, je me souviens bien, ma vie était un festin, on se vrai tout le coeur. Davno, ako se sjećam dobro, moj život bješe gozba na kojoj se sva srca otvarahu. Što sam ja napravio dotad? Dobro, u redu. Njegovo ja raspada se tu, u sezonu nam fer. I moje se ja raspadalo. Makar to smo imali zajedničko. Je etan otra. Prvih mjeseci nisam mogao dočekati da me puste iz tog zatvora. Ja gledam u beskrajne žute kukuruze i u suncokrete, u pšenicu, u to golemo žuto i zeleno na zemlji i ne mogu zamisliti da će godina ikada završiti. Ali prođe. Dani do izlaska predugi su i isti, a ono poslije nepoznato i prazno i strašno. Ni izaći, ni ostati. Svijet se mijenjao, grad se mijenjao. Čak ni one naše cure više nisu bile iste. Ni Maša Cohen više nije bila ista. Sreo sam ih kad su me nakratko pustili. Blijeda, loše puti, neočekivano velikih područnjaka, stajala je s nekim momkom koji je izgledao zatvoreno i nesretno. Grad je bio pun ezoterije odjednom, pun čudnih vjerovanja i dvobojnosti.
čemu da se ja veselim? Kud da idem ovakav potrošenih živaca, raspolućen, s napadima naglog straha kome nisam mogao odrediti porijeklo, osim što sam vidio da dolazi, kad se pojavi, iz ove iste točke i dubine koja je ovoga naglo smršavjelog mladića, što se pred ogledalom jedva mogao prepoznati, činila da se pita jedno te isto iznutra i izvana i da na to ne zna odgovor. Ja sam spašavao sebe, spašavao, mršao svoje sebstvo. Ja tada nisam znao pisati poeziju. Samo sam možda zamišljao da je pišem. Iz vojske sam došao proljepšan i potrošen iz živaca. Odjednom su me htjele i one koje prije nisu. Naročito te, jest. Htjele su na jednom i neočekivano. Sve, osim Maše Cohen. Kolebljivo i čudljivo je bilo među nama. Jednom smo se poljubili, jedne noći, napola, skoro neizbježno. Ali drugo je bilo i ostalo u toj noći. Mi smo imali tu jednu našu noć, skuplju od vijeka. I imat ćemo je, ja makar u sebi, do vijeka. Dok god traje ovo naše kretanje u vremenu protiv vremena. Ja u Maši ne tražim to, da se spojim s njom tako. Ne idem joj u susret zbog toga. Ne tražim je da nastavimo što je stalo na jednom poljupcu davno. Ne tražim da napokon postanemo ljubavnici. Drugo je u njoj. Drugo vidim u njoj. U današnjoj emisiji slušali ste treći dio romana Niotkuda s ljubavlju, Đorđa Matića. Za radio adaptirala Ivana Gudelj. Urednica Nives Madunić-Barišić. Igrao Enes Vejzović. Glazbeni dramaturg Maro Market. Tonmajstorica Marija Pečnik-Kvesić. Redateljica Silva Čapin. Hrvatska radio televizija. Dramski program Hrvatskoga radija 2023.